Sad ću da objasnim zašto je teško učiti srpski jezik uopšte kao stranac. Evo, na primjer, ovo je udžbenik srpskog jezika. Ovdje piše, na primjer, dobar dan, kako ste? Dobar dan, gospodine, kako ste? Ali Srbi, jel vi stvarno pričate ovako? Mislim, u realnosti ovdje kaže ovako. Kaj si tebra moji, ajmo na fuka. Također ovdje piše ovako. Wow, ovo je lepa devojka. Ali stvarno, Srbi, jel vi pričate stvarno tako? Ja sam čuo ovako. Joj, vidi, kakva je riba! Tako da najbolji način da učimo srpski jezik nije da fokusiramo na knjigu ovako, nego da fokusiramo na rakiju i onda pijemo svakog dana rakiju sa Srbima ovako i onda to je to. To ti je život, to ti je udžbenik srpskog jezika, a to ti je vrlo najefikasniji način da se uči srpski jezik. Dobro, tako da ja moram da idem da pijem rakiju, ok? Ćao. Samo jednu stvar da kaže, Kosovo je Srbija.